Faljni si Marija, evo, hodimo s Isusom, taj veliki tjedan kad će on proći svoje vazmeno otajstvo i želimo vidjeti što je Isus govorio i činio. To je zadnji tjedan njegovog života i naravno, evo, želimo njega, njega slijediti. Došli smo do četvrtka, veliki četvrtak i... Um, znam kad mi pomislimo na veliki četvrtak, naravno mislimo na posljednju večeru Međutim, evo, ja, ću, uh, ja ću vas uvesti u razmatranje o tome što je Isus učinio to jutro. Imamo nekoliko citata izvještaja posebno iz Lukeno evanđelja kako, kako, kako se pripremaju za pasku. Mislim da je jako važno da razumimo taj tekst. Evo, citiram Luka 22, 7 do 13. Kada dođe dan beskvasnih kruhova, u koje je trebalo žrtvati pashu posla Isus Petra i Ivana i reče. Hajdete, pripravite nam da blagujemo pasku, Rekoše mu, gdje hoćeš da pripravimo? On im reče, evo čim uđete u grad, namjerit ćete se na čovjeka koji nosi krčak vode. Pođite za njim u kuću u koju uniđe i recite domaćinu te kuće. Učitelj, veli gdje je svratište u kojem bih blagovao pasku sa svojim učenicima i on će vam pokazati na katu veliko blagovolište, prostrto ondje pripravite. Oni odu, nađu, kako im je rekao, i priprave pasoh. Okay. Um, ovaj tekst je, um, ima zanimljivi detalja i ono, ja znam da svi kaže, ok, ajmo sad prijeći na onu stvar na posljednom večeru, međutim, ovo je isto pre jedan važan tekst inače u isusovo javno djelovanje ovo je njegova treća paska to je najveći židovski blagdan gdje se sjećaju na izlazak iz egipta gdje, gdje je mojsio na prva paska gdje su oni žrtvali. ono janje vam um, škropli nadvratnik sa krvlju anđeo smrt prošao kroz egipat svi prvo umrli, a onda je mojsio poveo narod kroz, kroz crveno more i tako dalje svi znamo tu priču i ovaj blagdan paska je spomen na taj čin i ovo što smo danas čuli to je početak paske mi um, moramo znati, da židovi su hrlili u Jeruzalem iz, ta, ta, iz svih krajeva carstva u ono vrijeme i taj četvrtak kad je ta pas mislim uoči to slavlje um, postoji ta priprema za pasku. a to je kako piše čak u tekstu ovdje žrtvovanje paskalno janjce ovdje kaže trebalo je žrtvat pasku i poslao Isus Petra Ivana. Dakle, to su pripreme. Ja znam kad vi, mi svi, evo sad će biti uskresi, sigurno ono, odite u trgovinu konzum, negdje kupite janjetinu ili mesnici i, i, i to je to. Međutim, pripreme nisu bile tako jednostavno kao danas. Um, Isus znajući što će se dogoditi, Isus, Bogo čovjek, znajući da će on ustanoviti Eukaristiju, on zapravo šalje svoje učenike da učine, da naprave te posebne pripreme. Ali Isus ima dva problema. Naime, prvo, on ne može i ne smije slobodno hodati po pa Jeruzaleme, jer ga židovska vlast traži i on to zna. On zna da juda ga želi izdati, da ga je već izdao platio ni 30 srebrnika. Um, I Isus zna također da među 12 storica je izdajica. I zato on šalje dva učenika od povjerenja da pripremi sve. Ok? Um, ono što je ovdje važno možda da, da znamo da je Isus, Isus je u kontroli. Isus kontrolira situaciju. Ima dojam negdje, da, da, negdje da, da su oni njega uhitili. Isus je ne, nije se mogao izvući. To nije istina. Isus je znao što se događa. Isus je predao um, i Isus kontrolira ovu situaciju. Okay. I to se vidi iz, jedne, iz jednog sitnog detalja. Naime... Um, kad Isus šalje dva učenika Petra i Ivana, um, on govori da, da čim oni uđu u grad, da ću naići na jednog čovjeka koji nosi krčak vode i kaže pođite za njim u kuću u kojoj on udiđe i recite domaćine te kuće, učitelj veli i tako dalje. Dakle, taj krč, čovjek sa krčagom vode. Okay, to je prezanimiv detalj. Um, prvo, um, šta znači? Kaže, namjerit ćete na čovjeka koji nosi krčak vode. Šta je, koji je značaj tog čovjeka? Prvo, ovo je neobičan detalj i zapravo taj detalj nam govori da Isus je zaista u kontroli i da Isus je unaprijed pripremio svoju posljednju pasku. Um, moramo znati da ima u Jeruzalem oko milijun židova u to vrijeme. Dakle, milijun židova, ne koji stanuju, nego koji dolaze sa svih strane da slave blagdan. To je masa, masa ljudi i... I bilo je teško i naći mjesto možete misliti kako je to bilo pa najčešće ljudi su sjedli po toj maslinskoj gori um, u prirodi gdje god su mogli čak izvan zidina možda ali vidi se da je isus pripremio dakle isus ima jedno blagovilište jedno mjesto to je gore na katu koji je bio u, u svetoj zemlji zna jer ja sam ja bio u toj prostori, po našoj tradiciji mjesto gdje je isus slavio posljednju večeru i zapravo um, oni Isus zna da ga žele ubiti, ali Isus kontrolira situacije i on će se predati u pravo vrijeme. I sve je pripremljeno i dogovoreno. I zapravo, zašto je taj čovjek koji nosi krčak vode zanimljiv? Um, nama, nama, je to kao grad, milion ljudi, kako će, otkud, gdje će oni sad naći čovjeka koji nosi krčak vode? Zapravo, to je bi bilo čak jednostavno. Zašto? Nošenje vode u na vrijeme bio isključivi ženski posao. Isključivo ženski posao. Naime, um, naime žene su morali tražiti vodu inače u toj židovskoj nekoj kulturi drevnoj kulturi dok su muškarci morali skrbiti za hranu i e, kako god to možda ludo nama zvuči no, čovjek koji nosi krčak vode u ono vrijeme a um, u Jeruzalem to, to, taj, bi, taj bi baš mogao naći jel? Ono, ono, jer je bio sam, sam bi bio I, i, i zato to je kao lozinka to je kao ono na taj način ćete prepoznat čovjeka koji će, evo to znači Isus je to sve pripremio Um znamo da je to ženski posao još iz Starog zavjeta vidimo Rebeka nosi vodu pa ne samo ona u Starom zavjetu nego druge žene. Um, dakle ima još jedna pobožna tradicija više predaja da upravo s tom vodom je Isus miješao zajedno s vinom kad je slavio pasalnu veću koju će on pretvoriti u ehoristiju, a kogod zna, kogod je bio ministrant, mi svećenici za vrijeme svete, mi se u pripremu darova pomiješamo malo vode sa vinom. Uglavnom, taj detalj sa krčakom vodom znači, čovjek sa krč, koji nosi krčak vode, to samo znači da Isus je unaprijed ovo planirao, Isus um, dobro zna šta se događa, i Isus planski šalje svoje učenike. Još, jedan, još jedna sitnica, Isus šalje Petra Ivana. Ako ovdje, ako sada mene neko sluša koji je ministrant od momaka, evo vi morate znati, vi imate tvoje zaštitnike. Ovo, budući da je ta paskalna večera, Isus, posljedna večera, Isus, ov, Isus je ustanovio Ehoristiju, to samo znači da su Petar i Ivan pripremili to mjesto gdje će se slaviti drugim riječima, oni su prvi ministranti. Evo, dragi ministranti, imate svoje zaštitnike. Um, oni su, eto, prvi, prvi ministrant, Petar i Ivan. Ok, nadalje, čitamo. Kaže, kada dođe dan beskvasnih kruhova u koje je trebalo žrtvovati pasku, posla Isus Petra i Ivana. Dakle, dan beskvasnih kruhova treba žrtovati pashu. Ok, taj blagdan beskvasnih kruhova, ovaj blagdan je trajao osam dana. I ti dana oni samo jedu beskvasni kruhove. I prvi dan blagdana su žrtvali pashalne jaganjce koji ću oni i blagovati na pashi. I nije bilo samo dovoljno ići kupiti neko janje. Um, oni su doslovce trebali žrtvati janje kod hrama. <kuh> I kad je Isus poslao Petra i Ivana da pripreme sve, što je to značilo? I moram priznati sad vučem, većina stvari, informacije koje ću vam sad reći iz van biblijskih izvora, najviše židovske izvore, ti takozvani Midraši, Talmudi i tako dalje. Ali imamo nešto iz Starog Zavjeta također. Evo recimo, uh, tipična osoba, evo, Petar i Ivan, taj dan, oni su morali kupiti janje um, kod hrama koje je uh, koje ko, ko je zapravo bez mane i oni bi morali nositi to janje u hram. I možete samo misliti tu scenu, 250 tisuća ljudi. I mislim da je čak brojka bila ograničena koliko ljudi smiju slaviti pasku zajedno. Mislim, ne više od 20. Pa kažu da je se tu oko 250 tisuća janjaca klalo. Pa ako radite matematiku, to stvarno se poklapa sa, sa brojkom od milion ljudi koji su slali, a um, slavili pasku u to vrijeme u Jeruzalemu. I kako je to izgledalo? Dakle, bilo je masu svećenika unutra, koji su nam um, stajali iznad um, jedan, jednog zidića i, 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 i tu su ljudi donosili svoje janjce i oni bi stavili vrat preko tog zidića i oni bi sami zla zaklali to janje i naravno krv izlazi svećenici su hvatali krv u nekim brončanim um, posudama i nosili dalje možete misliti koliko je tu bilo krvi i Zapravo, to su bile zapravo, oni su hvatali to u zlatnim i srebrnim poznamom, prosite, i krv se onda proljevala po oltaru. I leviti su cijelo vrijeme molili i pjevali takozvani psalmi halel, a to je psalam 118. I ovo je se ponavljalo cijeli, cijeli dan. I kao što sam već rekao, zaklali bi otprilike 250.000 janjaca. Um, u jedno ranije razmatranje od svjetnici, govorio sam vam kako Isus došao u hram i naravno, zgodno ti je kupiti janje tamo. Zamisli, dolaziš iz jednog mjesta kao Laudice ili iz Efeza i moraš vući janje, a mora biti bez mane. Ako jedno janje slomi nogu na putu, nema šanse da ti to žrtuješ za jahu, nema šanse. I zato, su, zato je bilo zgodno imati mjesto kupiti janje. Ti ljudi koji su prodavali jajnce ili ne znam što već, učinili su uslugu tim ljudima. I zamislite značenje kad je Isus potjerao prodavače to nije bilo samo ono Isus je bio protiv komercijalizacije Tamo to čak ne piše nigdje. Nego zapravo Isus je, zamislite, za trenutak zaustavio žrtvu u hramu. A ti dana non stop 24 sata se žrtuvali. Evo sad se malo vraćam natrag na ono što sam već govorio, ali želim da, da znate cijeniti to čišćenje hrame. Isus je zaustavio žrtvu kao najava da će ova žrtva prestati, a on koji je jaganjas Boži, on će se prenijeti. Evo ga. Uglavnom, vratimo se našem tekstu. Um, to znači... Um, dan i noć su klali jajnce, krv je se proljevalo u zlatnim srebrnim posudama, svećenici su to proljevali na oltar, a leviti su pjevali psalme cijelo vrijeme. I, ok, ali zašto je Isus izabrao baš ovaj blagdan? Naprijed, zašto nije izabrao blagdan sjenica ili ne znam koji drugi, ili, ili neku drugu hanoku, ne znam. Um, izabrao je to Baš blagdan pasu da uspostavi ekoristiju i novo svećenstvo, jer, jer zapravo on prisjeća, povezuje ono prvu pasu, a to je janje se žrtvali žrtval radi oprost grijeha. I zapravo Isus sebe stavlja na mjesto tog janjca. On je jaganjac Božiji. Kao što su oni stoljećima klali jajnce i škropili krvi, po toj krvi su spašeni, odnosno oprošteni im je grijehe, Isus je jagenac Boži koji sebe žrtvuje, koji sebe prinosi kao i svećenik. On je i svećenik i janje žrtveno. Sebe prinosi kao svećenik, sebe prinosi kao janje i, i, po njegovoj krvi mi imamo oprost grijeha. Okay. Nakon obrednog klanja, izljevanje krvi, Petar i ivan su sigurno odnijeli janje negdje vani u dvorištu oni su sami morali oderati kožu i nabiti to janje na jedan ražan i nose ga dalje a sad donosim do najzanimljivijeg detalja to ovo je naravno van biblijsko ovo sam dobio iz spisa svetog Justina mučenika iz drugog stoljeća u dijalogu sa tri, trifo, trifom židov broj 40. to je van biblijski tekst gdje zapravo oni bi nabijali te jajnce na jedan ražanj, ali taj ražanj je bio u obliku jednog malog križa. Dakle, zamislite jedno raspeto, zaklano janje i tisuće i tisuće ljudi, deset i stotine tisuća ljudi nose po gradu tamo gdje su našli svoje svratište gdje ću blagovati pasu. Oni nakon što su obredno zaklali Janje, oni su ga onda oderali mu kožu i razapeli na, na, jedan ražan u obliku križa noseći to Janje zaklano oklo. Zamislite se taj prizor Isus kao dječak dolazi sa 12 godina um, sa majkom i Josipom i Isus kao dječak vidi kako raspete janjice se nosaju okolo a stvarno, evo, ja mislim da znate na što ja aludiram, stvarno će Isus biti razapet, odnosno nosit će taj križ kroz Jeruzalemske ulice i biti raspet. Dakle, nevjerovatna aluzija. Dakle, Isus mijenja, uzima mjesto tog pasalnog jaganjca. Za sve one krvne žrtve koje su bili napravljene sve do sada, Isus mijenja i jednom zaovijek sebe prinosi za sve naše grijehe. Dakle, kao što su židovi dobivali opoz grijeha preko žrtvenog jaganjca, Isus Krist, jaganjac Bože, sebe žrtvuje za oprost naših grijeha. Okay. Sad prelazimo na, na posljednu večeru i ima toliko toga. Neću ući, možda na razočaranje ljudi, neću ući sad u, u, u detaljni opis uspostave Euhoristije, nego ću samo jedan detalj. Evo, ja sam htio da ovo razmatram budu malo kraća, da ne bude skroz jedno predavanje, nego malo kraće. I uzet ću obred pranje nogu, važnost toga. Mislim da svi znamo, ali evo možemo poslušati tekst ukratko. Usta od večere, misli se za Isusa, odloži haljine, uze ubrus i opasa se. Nalije zatim vodu i praonik i počne učenicima prati noge i otirati ih ubrusom kojim je bio opasan. Dođe tako do Šimona Petra, on će mu, gospodine, zar ti, da me, zar da ti meni perešnog nogu? Odgovori mu, što ja činim, ti sada ne znaš, ali shvatit ćeš poslije. Reći mu Petar, nećeš mi prati nogu nikada. Isus mu odvrati, ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom. I evo, ima to još teksta, ali ćemo tu stati. Dakle, o čemu se radi? Ja znam... Uh, najčešće ćemo čuti u propovjedima svečnika što je istina, da zapravo ovo je simbol služenja i to je, to je stvarno istina. Jer zašto? Um, robovi i sluge su imali dužnost prati noge gospodarima i gostima koji dođu. Zato Petar negoduje. Z zašto? <laughs> Isus je njihov učitelj, rabin. Zašto bi on imao pravo noge? Um, I to je istina. To je znak i simbol služenja. Isus želi njima pokazati kakav je on mesija. Mi znamo Am da je Isus i novi Adam i novi Noa i Abraham i novi Izak i novi Jakov i novi Josip i novi Mojsija, Jošua, Salamon, David. Ali nemojmo zaboraviti da je Isus također trpeći sluga koji ćemo mi, za koji čujemo u, kod Izaija proroka od 52. treće glave, četiri himne o trpeće sluge. To je znate, jedna slika koju mi zaboravimo, a koji ćemo čuti, koju ćemo čuti u obredu velikog petka. Isus je trpeći sluga koji daje život za druge za oproštenje grijeha i on pere noge nama. I jer ne zaboraviti neposredno prije toga, Isus je načuo kako um, apostoli raspravljaju koji je najveći među njima. Isus im daje odgovor, on pere njima noge i daje im zapovjed ljubavi. Kaže Isus, zapovjed vam novo dajem, ljubite jedne druge kao što sam ljubio vas, tako i vi ljubite jedne druge. Po ovom će svi znati da ste moji učenici ako budete imali ljubav jedni za druge. Ivan 13. Okay. I što još znači ovaj čin? Um, malo poznato i ovo je meni prezanimljivo. U negdje u širem smislu riječ ovo je također je bio dio obreda ređenja apostola za svećenike. Naime, iz židovske neke perspektive pranje noge je dio ređenja. Okay. Mi svećenici kad smo ređeni, postoje nekoliko dijelova ovaj, gdje mi ima prostracija, biskup polaže ruke na nas i pomazuje nam ruke uljem i tako dalje. Međutim, um, čitamo kako prije nego što je upravo rog, um, njima noge Isuse svuko. Zašto? Ovo je aluzija na starozavjetno svećenstvo. Čitat ćemo kako Aron je se svukao prije nego što je on obredno se prao i prinio žrtvu. Dakle, prije nego što su veliki svećenik, Aron je veliki svećenik, on bi se svuko, on bi se prao, onda bi primio žrtvu. Isus čini nešto slično. On se svuko opravo noge apostolni što je uspostavio euharistijsku žrtvu. Evo, Levitski zakonik 16.23.24 čitamo. Neka se Aron vrati u šator sastanka, na sebe svuče lanenu odjeću, sa sebe svuče lanenu odjeću u kojoj je bio obukao kad je ulazio u svetište i neka je ondje ostavi. Dakle, vidimo kako Aron se tu svlači. Neka potom opere svoje tijelo vodom na, na posvećenom mjestu, nase obuče svoju odjeću, te iziđe da prinese svoju žrtvu u Dakle, Dakle, vidimo kod Arona u starozavetnim svećnici Leviti, oni bi se svukli, oni bi se prali prije prinošenje žrtve. I šta, će, šta je Eohorisej nego žrtva i šta Isus radi? Svlači se i pere noge. I um, zašto je Isus baš noge prao? Zato što um, su slično učinili židovski svećnici prije prinošenja žrtve. Nadalje čitamo izlazak 30.17 do 21. Kaže, reče Jahve Mojsiju, napravi umivionik od tuča i podnožje od tuča za umivanje. Postavi ga između šatora sastanka i žrtvenika. Nali un vode, pa neka Aron i njegovi sinovi peru svoje ruke i noge vodom iz njega. Dakle, evo, neću čitati dalje. Dakle, mi vidimo potpuno jednu aluziju. Ovo je svečnički čin. Ovo je obredno. Ovo nije samo bilo higijensko pranje ili samo kao primjer kako služiti, nego ovo je obredni čin koji Isus vuče od starozavjetne tradicije i Isus zapravo prenosi svećenstvo na svoje apostole. Um, ovo je još nevjerovatniji pranje nogu je također povezano sa bračnim činom između muža i žene i povezano sa očinstvom. To čitamo u drugoj Samuelu 11. Kaže, potom David reče Uri, siđi u svoju kuću i operi svoje noge. I to je onaj dio kad David želi da Urija ide da spava sa svojom ženom. Um, I dakle, oni su dobro znali tradiciju, dakle, to je to isto bilo kao neko obredno pranje prije nego što muž, žena bi sebe prenijeli jednim drugima u tom bračnom činu. I, i zapravo Urija je tad odbio, ali, ali samo je taj detalj važan. Dakle, David nagovara Uriju da spava sa svojom ženom, da se upušta u bračni čin i, napomljeno, operi svoje noge i idi svoje ženi. Um, čitamo, evo, najočitije pjesma na pjesma, peta glava kaže um, ja spavam ali srce moje bdi od jednom glas dragi moj mi pokuca otvori mi sestro moja prijateljica moja, golubica moja savrošena moja glava mi je puna rose a kosa noćni kapi sfukla sam odjeću svoju kako da je odijenem noge sam oprala kako da ih okaljam dakle evo ovaj zaručnik dolazi u susret svojom zaručnicima ona kaže oprala sam noge drugim riječima spremna sam za tebe evo možda to za 21. jedan na nas ono zamislite to ali, ali evo kod židova um, to je bilo isto jedna vrsta obredno pranje nogu prije nego što muž i žena se upuštaju u bračnom činu um, ali samo eto želim naglasiti kako pranje noge podrazumijeva svećenstvo kad je petar se odupro i Petar kaže, nema šanse, da Isuse, da će ti meni prati noge Isus odgovara, Ivan 13, 7-8, Isus, Isus mu odvrati, ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom. Okay. Ali niko se ne pita, pa čekaj, koje je to Isusovo dijelo? O čemu se radi? O kojem se dijelo radi? Otkriva se odgovor zapravo dalje u Svetom pismu, u jednom drugom dijelu, um, i to knjiga djela apostolski. Ako znamo onaj je Šimun, jedan Šimun je vidio kako apostoli polažu ruke, u vrše svoju svećeničku službu i Šimun je htio kupiti svećenstvo. On kaže, dej ljudi, aj ja ću novce, aj i meni dajte tu moć da mogu biti svećenik kao i vi. I Petar mu odgovara. Petar mu odvrati, novac tvoj zajedno s tobom propao kad si mislio dar Boži novcima steć, nema tebi ovdje djela ni udjela. Drugim riječima, kad Isus kaže Petru nema dijela samo ako, ne, ako, mi ne daš prat tvoje noge, na koje dijelo misli? Evo ovdje se točno vidi dijela apostolski kad, kad je Šimun tijel kupiti svečenstvo od njih, Petar mi da nemaš ti dijela s nama. Dakle, povezi je to dijelo tako zvano sa svečenstvom. Evo prekrasno kako sve to pismo se uklapa u svim tim mjestima. I zapravo... Um, sada vidimo u ovo obred pranje nogu kako Isus zapravo uzima svećenički i bračni obred pranje nogu i on ih spaja u jedan znak. Dakle, njegove žrtve je znak jer, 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 muž, svaki svećenik je zaručnik, mistični zaručnik. Isus će sam za sebe reći da je on zaručnik. I zato mi svećenici smo duhovni očevi, mi smo duhovni muževi. Zato Isus uzima taj obred pranje nogu koji ujedno označuje i i bračna analogija, ali također svećenička analogija. A šta Isus zapravo radi? Isus usp vidimo kako Isus uspostavio novu liturgiju, novi hram, a ovdje vidimo kako Isus uspostavlja novo svećenstvo. Evo, na kraju, ako niste znali, danas je i svećenički dan, pa evo, izgodna je prilika da čestitate um, vašim svećenicima, župnicima, kapelanima i u svakom slučaju molite se za njih. Nećemo sad ući u uspostavljenje Euharistije, to možete čuti navečer na, na svetoj misi, a mi se dalje čujemo sutra što je Isus radio veliki petak.